Ja. Da je on imao dvije pa u redu. Uzimaš svoje dvije. A ja, jedna sama. Nije bio te, nije bio te. Nije. Nije se govori što ne. Pa ja. Jesu svi bimba po cikri? Ako ne nađu svi. Sjedi bimba, sjedi. Ako nađu, mogu i pobijediti. Mogu, mogu, mogu. E to nije. Da je makar 95, nije. Ha? 90. Ja. A sam imao sam jednu. I ja mislim. Ha? Sam jednu sam imao. Ko je ovo? Pola, pola. Ko da birate, nije? Na koju ti? Zadnji. Ko se je prezorana? Ja sam rekao da je sam ovdje potrugo malo. Ono je sve, sve smugo izgleda. Gdje je potrugo? Sin, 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 Seksi